Dobar dan, poštovani gledatelji. Iz današnjeg Zooma izdvajamo sljedeće. Dinamično na hrvatskoj gospodarskoj sceni. Prvi put u 10 godina agencija Moody's povećala nam izglede za kreditni rejting. Država se zadužila za 1,2 milijarde eura, a u vladi održan tajni sastanak s predstavnicima Agrokora. Na predstojećoj gradskoj skupštini naći će se izmijenjeni prijedlog sufinanciranja gradskih pročelja. Najprije vijesti. Danas bi se konačno moglo doznati tko će biti HDZ-ov kandidat za zagrebačkog gradonačelnika. Večera se naime sastaje gradski odbor te stranke, a u medijima se špekulira da će HDZ u gradonačelničku bitku poslati Dragu Prgometa. Spominje se ime Milijana Brkića, a Andrija Mikulić, trenutni predsjednik gradske skupštine, navodno je ispao iz kombinacije jer ga tvrde mediji Plenković ne želi potrošiti. Kad već spominjemo HDZ i izbore, recimo i kako su sve glasnije informacije da će se Bruna Esih, nezavisna saborska zastupnica u klubu zastupnika HDZ-a, kandidirati za gradonačelnicu i da sastavlja svoju skupštinsku listu. Obnovljen je vozni park Čistoće te vodoopskrbe i odvodnje. Čistoća je za 175 tisuća kuna nabavila 6 novih električnih tricikala sposobnih prevesti i do 100 kg otpada, dok je vodoopskrba i odvodnja u svoje dvorište dovela 20 novih automobila za operativna djelovanja i za njih izdvojila nešto preko 2 milijuna kuna. No to nije sve, jer od sada ova holdingova podružnica raspolaže i s 3 nove cisterne za dostavu pitke vode u slučaju puknuća cijevi. U gradu Zagrebu 0,74% ljudi nema vode. Ili točnije 6200 stanovnika. Ili 4,75% nema odvodnje ili 16000 stanovnika. Odnosno, od tih od 0,74%, 80% imaju vodu. Samo imaju svoje vodovode. Prema tome, nemaju, na gradsku vodu nisu priključeni. Prema tome, kada bi govorili stvarno ko nema vode u gradu, to je negdje oko 2-3 tisuće ljudi, svega. 2-2,5 tisuće ljudi. Tako da ovo kad govore, kad Bandić radi nešto, a nema ljudi vode, eto vidite sada te podatke. Da je uvođenje 4 nove linije Croatia Airlinesa od Zagreba prema Oslu, zatim Stockholmu, Helsinkiju te Bukureštu, ne samo gospodarski važna stvar za ovu kompaniju, već metropolu, odnosno cijelu Hrvatsku, dokazuje i današnje prisustvo diplomatskog zbora i vrha vlade u Dvercu, gdje su se iz naše najveće aviokompanije pohvalili spomenutim novitetima. Važno je to za hrvatsko gospodarstvo, važno je to za hrvatski turizam, naravno ne samo za turizam, nego i za sve druge grane gospodarstva. Svoj program pametnog upravljanja gradskim prometom predstavila je kandidatkinja za gradonačelnicu Anka Mrak-Taritaš. Od hitnih mjera ističe se reorganizacija prometa uvođenjem pametnih semafora, kružnih tokova gdje je to moguće, te unapređenjem biciklističke infrastrukture. Uz to planira se i poboljšanje javnog gradskog i prigradskog prijevoza. Neke od dugoročnih mjera su izgradnja 2 nova mosta, reaktivacija Sljemenske žičare te povezivanje Zagreba i Samobora željeznicom. Za ostvarenje ovih planova potrebna su sredstva. I mi smo to strukturirali vezano uz neke hitne mjere koje ne traže nekakva dodatna sredstva, nego samo koristiti postojeće potencijale i malo ih reorganizirati. No međutim, za nekakve dugoročne mjere, dakle dugoročne projekte, dio sredstava mora biti vezan uz Evropsku uniju. I vrijeme sutra. Pretežno sunčano, uz većinom slab vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 1 u okolici do 5 u središtu grada, a najviša dnevna oko 16 stupnjeva Celzija.
A u nastavku emisije, kako smo već rekli, analiziramo vruće gospodarske teme. Više u uvodnom prilogu. Hrvatska je gospodarska scena ovih dana vrlo dinamična. Agencija Moody's zadržala je dosadašnji dugoročni kreditni rejting Hrvatske u stranoj valuti na BA2, a u domaćoj na BAA1, ali je zato povećala izglede s negativnih na stabilne. Prvi je to puta u 10 godina da Moody's povećava izglede Hrvatskoj i to zbog snažnijeg srednjoročnog rasta gospodarstva nego što se očekivalo nakon izlaska iz recesije. Moody's očekuje da će gospodarstvo u prosjeku rasti za 2,5% u idućih nekoliko godina, a predviđaju i rast osobne potrošnje kao i daljnje poboljšanje na tržištu rada. Osim toga očekuju i daljnji pad javnog duga, te konačno do kraja ove godine izlazak iz procedure prekomjernog deficita. Inače, Moody's je posljednja od tri vodeće svjetske rejting agencije koja je zadnjih mjeseci poboljšala izglede za hrvatski rejting. Ovaj tjedan Hrvatska se, kažu u resornom ministarstvu, do sad najpovoljnije, zadužila, točnije na inozemnom tržištu, dogovorila prodaju 1,25 milijardi eura obveznica s dospijećem 2027. godine. Sredstva prikupljena ovim izdanjem iskoristit će se za otplatu obveznica u travnju iznosa 1,5 milijardi dolara. S druge strane, zahuktala se situacija oko sudbine posrnulog Agrokora. U medije je procurila informacija o tajnom sastanku najužeg tima vlade na čelu s premijerom i Ivice Todorića, vlasnika Agrokora, održanom prije 10 dana u Banskim dvorima, a koji se zbio nakon što je HDZ navodno donio dvije političke odluke vezane uz tog gospodarskog diva. Država navodno neće spašavati Agrokor novcem poreznih obveznika, a Ivica Todorić ne može više biti na čelu koncerna. Predsjednik Sabora Božo Petrov kaže da država neće spašavati Ivicu Todorića, ali će braniti gospodarski sustav i interese Hrvatske. Navodno se na tom tajnom sastanku zalagao za nacionalizaciju Agrokora. U međuvremenu doznalo se da su na sastanku u vladi viđeni i ruski bankari koji prate Agrokor, a dramatične informacije koje svakodnevno izlaze u javnost rezultirale su i jutrošnjim općim burzovnim potopom dionica gotovo svih Agrokorovih kompanija. Koja je sudbina Agrokora i što će država poduzeti s kompanijom koja zapošljava na desetine tisuća ljudi, a indirektno je uz nju vezano još desetine, koji je tijekom posljednjih 20 godina izdašno potpomagala poticajima, ali i kreditima. Baš je nedavno od HABOR-a dobiveno gotovo 400 milijuna kuna kredita. Kako spasiti Agrokor, a ne ugroziti državne financije i ne izložiti se sudu javnosti o spašavanju još jednog posrnulog vojnika? Jer što god i tko god da je dovelo do ove situacije u ovoj privatnoj kompaniji, njezinom spašavanju morat će se pristupiti strateški, pa sad država, osim brige o tome kako povratiti INA-u, mora smisliti i kako riješiti problem Agrokora. Evo, u studiju pozdravljam ekonomistu Slavka Kulića, dobar vam dan. Nisam ekonomista, mi ekonomista nemamo. Nemamo, jel? Ne. Ekonomski sintetičar onda. Da, ja sam sintezolog. Znači, govorim uvijek cijelo o cjelini, jer više u dijelu parcijalno znanje ne znači ništa. Dobro, vidjet ćemo tijekom emisije. Kolegu Ratka Boškovića, kolumnista Večernjeg lista, dobar dan i vama. Dobar dan. A tijekom emisije ćemo vezano uz Agrokor uključiti i Dragu Munjizu, bivšeg direktora Konzuma i sada poslovnog konzultanta. Evo za početak da krenemo upravo ovim redom, dakle prodajom državnih obveznica. Prošle godine, kad nismo uspjeli otprilike negdje u 6. mjesecu to prodati, to je bilo ocijenjeno jako lošom vješću i dijelili smo dosta veliku zabrinutost. Imamo li sad razloga za veselje kad smo uspjeli, gospodine Kulić? Pa daleko smo od toga da smo uspjeli. Ministar Marić je jednim dijelom riješio problem prispjelih obveza za ovu godinu. Uh-huh. Te obveze se penju negdje preko 35 milijardi kuna. Znači, ovo što smo uspjeli uz tako tobože sniženu kamatnu stopu od 3,5 na 3,2%. 3,1 do 3,3. To ne treba slavit, to smo dobili i nije to nekakav uspjeh. Prema tome, njega tek čeka napor i misaoni i konkretni da Hrvatska reagira na obveze koje će nas stići ove godine. Znači, to je 37 i nešto milijardi kuna. Znači, Hrvatska ovoga časa ne misli kako će reagirati na prispjele obveze. U suprotnom, Hrvatsku čeka nešto o čemu smo i sam i s ovog mjesta ovdje govorio još 12. godine, kada nam je Linić išao sam u Washington, izvršio refinanciranje po težim uvjetima ovo što je danas pristiglo, odnosno krajem prošle godine, za ovu godinu. Prema tome, ja ne vidim da je to način rješavanja, to je problem odgađanja
prispjenih obveza. Spomenuli ste uvjete. Koliko smo za ove povoljnije uvjete zaslužni mi, koliko uopće svjetska financijska situacija? Pa, jednim dijelom smo i mi zaslužni, tim više što se prošle godine i pretpostavljam nismo zaduživali. Pa smo nekako svijetu dali do znanja da možemo, pa makar i pod ovakvim uvjetima. Znači, to nije nikakva zasluga ni svijeta, ni Europe. To je zasluga naša što se prošle godine nismo zaduživali, pa su evo pristali da nas drže iznad glavu, iznad vode, da možemo živjeti, da možemo plaćati obveze, ako ne iz kapitalizacije onog što smo posudili, a ono makar iz desubstancijalizacije ove stvarnosti. Evo, kolega Boškoviću, otprilike isto pitanje. Imamo li razloga za slavlje ako smo prošle godine imali toliko razloga za brigu kad ministar Marić nije uspio? A neki pomak je. Kamate su te ipak niže nego one kamate kojima se govorilo lani. Tu su po meni dva problema. Jedan je što su te kamate još uvijek više od stope rasta hrvatskog BDP-a. Tako da mi imamo još uvijek tu takozvanu lavinu snijega i nama se dug povećava. Uz ove stope rasta od 2,8%, nama ukupni dug, inozemni i domaći, još uvijek rastane. Dobro je što se država relativno povoljno uspjela refinancirati kod kuće. I to je dobro. A osim tog problema što je ta kamata, odnosno prinos na ove nove obveznice, veći od rasta BDP-a, drugi je problem što ćemo mi to još uvijek teško jako sve skupa otplaćivati. Znači mi odgađamo, a ne rješavamo. Da, tako je. Nama se, dakle, ukupni taj dug, ta gruda snijega još uvijek raste. Tako. Nama su te kamate niže zahvaljujući ovoj vrlo labavoj monetarnoj politici koja vlada još uvijek u Europi, a to je još uvijek quantitative easing koji provodi Europska centralna banka i ona drži te kamate jako nisko. U odnosu na te kamate koje imaju drugi, ova kamata po kojoj je sad Hrvatska prodala obveznicu je još uvijek jako visoka. Znači, kamate su praktički na nuli za druge, 0,5%, unutar 1%. I taj, za Njemačku čak negativna još uvijek. Pa više baš i ne, ali tu su rastu, dakle oko nule su. Znači, taj spread razlika između zaduživanja, cijene zaduživanja ovih zapadnih članica Europske unije i nas, od 2-2,5% još uvijek relativno visok, jako visok. Da. Samo jednu rečenicu. Recite. Što je vrlo važno. Ovo nije bio jedini mogući način rješavanja problema prispjelih obveza. Koji je drugi? A drugi je ono o čemu zapravo treba razmišljati, a može, kada bi bili imali drugčije odnose između monetarne vlasti i ove izvršne vlasti, znači između monetarne i fiskalne politike. Iste te obveznice ministar Marić mogao položiti u središnjoj banci kada bi imali guvernera. Pod povoljnijim uvjetima nego da smo išli na međunarodni dug. Znači politikom otvorenog tržišta, znači te dionice smo mogli financirati iz primarne emisije. Je li to dozvoljeno, s obzirom da smo ipak u Europskoj uniji? Moguće je, jer to druge banke prakticiraju. Dakle, nema zakonskog ograničenja za tako što. To bi bio neka vrsta tog quantitative easinga našeg domaćeg. Tako je. Dakle, to je standardno što velike centre banke rade vani. One kupuju na tržištu državne zadužnice, ove trezorske zapise. To su uvijek državne ili se kaže zadužnice koje država sponzorira. To su u Americi recimo Fannie, Freddie. To nisu u principu nisu privatni vrijednosni papiri, to su uvijek neki državni vrijednosni papiri. I na temelju tog zaloga ili privremenog otkupa oni daju novac bankama, poslovnim bankama. E sad, Amerika je imala sustav da ona taj novac koji je davala poslovnim bankama je odmah automatski sav sterilizirala. Da. Dakle, nije dozvoljavala da uđe u optjecaj. Dočim Evropska i Američka banka je kupovala trajno u svoj portfelj državne obveznice. Evropska centralna banka, ona daje bankama novac da ga koriste s idejom da će ga sad one koristiti za kupnju dionica i zadužnica privatnog sektora. Pa će na taj način smanjivati opću zaduženost, povećavati zaposlenost. Dakle, malo su različiti modeli. Nema sumnje da i Hrvatska narodna banka može raditi takve. To su repo operacije sa državnim obveznicama. Ona ih i radi. Ona je na svu ovu kritiku koju su naši
ekonomisti iznosili zadnjih godina, koliko god je ona to odbacivala, ona je zapravo dio tih zahtjeva i provela. To su sad te takozvane strukturne repo operacije gdje Hrvatska narodna banka uzima u zalog državne obveznice i daje bankama kredit, odnosno novac, na nešto duži rok, na više godina. Inače su te repo operacije na vrlo kratak rok, na tjedan dana ili čak samo preko noći. Da. Prema tome, nešto od ovog što profesor Kulić predlaže, da, zapravo to se mogli napraviti. Već se i provodi. Na primjer, da vidimo što je u ovim uvjetima jako jeftinog novca napravila Slovenija. Dakle, nije nikakva tajna, mi smo zapravo, sad imamo tu kamatnu stopu 3,3%, nekad smo imali 6,5%. Da. Dakle, Slovenija, susjedna Slovenija iskoristila tu situaciju s jeftinim novcem, vjerovatno je taj svoj rejting, i zapravo reprogramirala svoje dugove tako što je uzimala novac po znatno nižim kamatnim stopama od onih koje kad je uzimala prije kredite. Zašto mi nismo iskoristili tu mogućnost? Pazite, mi nismo ni druge mogućnosti koristili. Primjera radi, kad ste već spomenuli Sloveniju. Slovenija je svoje međunarodne pričuve, devizne rezerve, dala u opticaj i stjecala ogromne prihode s tog naslova. Mi smo naše devizne rezerve, međunarodne pričuve, dali na čuvanje uz 0,8% kamata. A posuđujemo od istih banaka kod koje štedimo u 6-7%, znači 700-800% skuplje, što znači da graniči sa kaznenim djelom protiv naroda. Zašto je to rađeno? Je li to neznanje, namjera, tko od toga ima koristi? Od toga zapravo koristi nema nitko u Hrvatskoj. Od toga ima koristi. Hoćete onaj reći da smo mi zapravo glupi? Pa neću tako daleko ići jer ja narod ovoga prostora smatram da nije... Da nije aberiran i da nije izgubio razboritost razmišljanja i odgovornost ponašanja, nego oni koji misle da narod vode. A niste čuli za onu uzrečicu da smo mi jedna od rijetkih država koja ima bistrije more od naroda? Nije točno. To nije točno. Dakle, gospodine Bošković, kolega Bošković, moram vas pitati ovo. Dakle, ako je točno ovo što kaže gospodin Kulić, tko od toga ima koristi onda? Ali samo da kažem, mi dakle činimo to isto, jer mi sad reprogramiramo dugove, ali vi to ne možete činiti prije nego što obveznica dospijeva. Da. Razumijete? Dakle, tek kad obveznica dospijeva, vi možete prodati novu i iskupiti postojeću. Ne možete doći na tržište pa kupovati sami svoju obveznicu jeftinije. Da. To je krajnje nekorektno. To možete činiti preko nekih posrednika, ali onda to svi sve znaju. Te mogućnosti bi i nama stajali na raspolaganju kad bi mi imali monetarnu vlast u jedinstvu vlasti. S obzirom da je monetarna vlast otuđena, gotovo privatizirana. Znači, nama je na taj način zapravo Središnja banka dopustila da naše mogućnosti spram budućnosti budu otuđene i da se naših preko 500 milijardi, Boškoviću, ne znam, otprilike oko 514 milijardi kuna nalazi na računima stranih banaka. Kad bi mi imali trećinu na računima domaćih banaka, mi bi sve svoje probleme, znači problem je u monetarnoj vlasti, u jedinstvu monetarne vlasti koja ne odgovara Hrvatskom saboru, nego odgovara Središnjoj banci. Ako je tome sve tako kao što vi kažete, kako se dogodilo kad su sve te banke bile u državnom vlasništvu, kad smo imali novac samo u ovoj državi, pa je sve otišlo k vragu? Pa znate, to nije slučajno, ovo je dobro, da. Da, 1997. godine kolega Bošković se sjeća kada su kazali da je puno 35 domaćih banaka na financijskom tržištu Hrvatske. I umjesto 35 domaćih banaka koje smo po spisku likvidirali, isključili sa financijskog tržišta Hrvatske, onda smo dobili preko 30 banaka stranih koje vladaju financijskim tržištem u Hrvatskoj. I mogu nam prodavati naš novac po 500, 600, 700% skuplje nego što smo ga mi isto tako mogli kapitalizirati, a ne ga kriminalizirati. Ali vidite, evo, imate nešto dodati, kolega Bošković. Samo ako je riječ o tim deviznim pričuvama Hrvatske narodne banke, jel? Nije samo o njima. Ako je riječ o njima, naša akumulacija je napolju. One se uvijek ulažu u najsigurnije vrijednosne papire vani. Dakle, recimo, puno ljudi prigovara zašto mi nemamo zlata ili zašto smo mi prodali svoje zlato. Postoji stav, neki doktrinarni ili pretežni ili prevladavajući stav da ovakve male centralne banke se ne trebaju baviti špekulacijom zlatom, znači da je ne trebaju imati u svojim pričuvama zlato, nego trebaju imati onaj novac koji u međunarodnoj razmjeni prevladava. A kako je to euro,
Da. Onda je normalno da Hrvatska narodna banka drži svoje pričuve u eurima prvo i drugo u najsigurnijim vrijednosnicama. A to su oćeš, nećeš njemačke obveznice. Da. E sad, kako je velika potražnja za tim obveznicama, da, tako je, njima jednostavno prinos je jako mali, pa čak vidjeli smo i negativan. Da. Tako da iz toga je teško izaći. Mislim, ne možete vi sad reći, ajde ti Hrvatska narodna banka uloži u rizičnije vrijednosne papire. Mm-hmm. To se ne može od njih očekivati. Iako prognoza sa zlatom očito nije bila najpametnija. Ne, prodali smo zlato kad nije bilo vrijeme za prodaju. Drugo, ne možete znati, špekulirati. Kolega Boškoviću, morate znati da euro nije valuta kao što nije ni kuna valuta. Kuna je bila samo jednu noć valuta. Prema tome, to su transakcijska sredstva. Mi smo dolarski dužnici i mi moramo reagirati s tog naslova. Međutim, tečaj između dolara i kune, stvarni tečaj je zastrašujući. Kao što je zastrašujući tečaj između kune i eura. Uh-huh. Onoga časa kada dođe do toga loma, da mi moramo položiti račune za ovu razliku u tečaju. Što vi mislite, da je dolar podcijenjen? Pa, ja sam davno, prije 7-8 godina, sam rekao da je zapravo odnos između eura i kune 1:14. To danas ne mogu ponoviti jer je to daleko više. A odnos prema dolaru je tada bio prije 4 godine 1:12. Prema tome, mi nemamo očuvanog odnosa između kune kao transakcijskog sredstva, ni eura, ni prema a čujte, tome, nek bude 1:10, svi oni koji imaju kredite u eurima, oni su zapravo gotovo, da, oni su bankrot. I to nećemo izbjeći, tako da znate. Dakle, vi vjerujete bankrot će biti. Da, i taj sustav vladanja na dug ostaje, svi drugi mogu propasti. Da. Za taj sustav vladanja na dug ne postoji misaoni model nacionalne, socijalne i obrambene sigurnosti. Dobro, da se mi vratimo malo ovim današnjim, dakle, aktualnim temama. Moram vas pitati, kolega Boškoviću, može li ova situacija, dakle, sa Agrokorom iz temelja ugroziti uopće naš financijski sustav, odnosno javne i državne financije? Da, već je. Već je. Već u kojem je. Danas je. Danas kako? Je, ne? Mi smo do prekjučer imali zapravo paničnu rasprodaju Agrokorovih obveznica u Frankfurtu. Uh-huh. Njima je cijena pala na 64% nominale. Uh-huh. A na njih još ide kamata između 8 i 9%. Kako na koju obveznicu? Uh-huh. Tri su izlistane na burzi. Da. Pad cijene na samo 64% znači da oni koji kupuju tu obveznicu traže u idući godinu do dvije, kako one dospijevaju, prinos između 30 i 36%. To je nemoguće. Dakle, to kaže da je tržište procijenilo da je ta obveznica u bankrotu. Uh-huh. Da će biti na nju ogluha. Da. Da je vjerojatnost ogluhe izuzetno velika. Uh-huh. Ogluha je... Recite gledateljima. Da. Popularno rečeno zapravo bankrot. Bankrot. E sad, jučer smo imali situaciju da se ta panika iz Frankfurta preselila na zagrebačku burzu. Da. Imali smo nagli pad cijena dionica Agrokorovih poduzeća, Leda, Belja, Jamnice, to je Zvijezde. Već oko 15% bilo danas oko 1 sat. Jučer je to bilo 4-5%. Danas 5. Znači, to je bio signal. To je bio jučer signal da se ta panika prelila ovamo. I ja sam sinoć znao i upozorio sam svoje urednike da ćemo mi danas imati burzovni slom. Uh-huh. I evo, to se dogodilo u 10:30. Sve su dionice bile u padu još po 8, 9, 10% Agrokorovih. Međutim, počele su padati i ostale dionice. Uh-huh. Znači, to je sve jedan očigledna posljedica panike. Zašto? Jer ništa se u fundamentalnoj poslovanju tih poduzeća nije jučer promijenilo da bi to opravdavalo bilo kakvu promjenu cijene na dolje ili na gore. Znači, to je jedna očigledna panična reakcija. A ovo da se odmah onda potom prodaje Končar, Ericsson, brodogradilišta, to je znači panična reakcija se sa Agrokorovih poduzeća preselila na ostala poduzeća. I ono što smo mi vidjeli 2008. 2009. je da je sljedeći korak panika u cijeloj ekonomiji. Znači, sljedeći korak kad ljudima naglo padne vrijednost imovine, oni se te slabo likvidne imovine rješavaju, to je ono osnovica kenzijanske ekonomije, i počnu se suzdržavati od potrošnje. I vi onda imate recesiju. To je definicija recesije. Kao što nam je, ne znam, 2009. nam je pala promet u maloprodaji 20% u jednom kvartalu. Da.
To je nešto što se strahovito brzo odigrava. Toliko brzo da to čovjek gotovo da ne može ni slijediti. To se odigrava sve u par sati. I sad je ova situacija da naša vlada kaže da oni to prate, zapravo tragikomična. Oni ne da, oni prate kako Hrvatska pada u provaliju. Umjesto da poduzmu nešto, da taj pad spriječe. Znači, ono što sad se kaže da treba, to je smirivati i stišavati tu paniku svim mogućim sredstvima. To je jedna izvanredna situacija. To je praktički ratno stanje kad vi možete preuzeti ingerencije koje u normalno doba nemate. To je u Americi bio taj članak 13 u zagradi 3 u svim zakonima o, recimo, Fedu. Fed nije smio po svom mandatu i svom i zakonu nije smio intervenirati u bankama na Wall Streetu. Dakle, oni imaju ingerencije samo za Main Street, jel? Znači za poslovne banke, za ove takozvane štedno-kreditne banke. Međutim, kad su počele propadati banke na Wall Streetu, dakle ove investicijske banke, onda je Fed rekao, ok, ovo je izvanredna situacija, mi se pozivamo na klauzulu o izvanrednoj situaciji i mi sad u tim okolnostima smijemo spašavati čak i AIG. Dakle, osiguravajuće društvo koje nema veze ni sa bankom komercijalnom, ni sa bankom investicijskom. I to je prihvatio i Kongres, to je prihvatila administracija predsjednika i oni su upumpavali desetke i desetke milijardi dolara preko noći, Ben Bernanke, predsjednik Feda, i tadašnji Paulson, koji je bio ministar financija, oni su spavali u Fedu preko vikenda, subotom i nedjeljom, da bi već u nedjelju u ponoć, zašto u ponoć? Prije otvaranja tokijske burze, ne Wall Streeta, nego tokijske, daleko istočnih burzi, da bi izašli s nekim novim modelom, nekim novim potezom, nekim novim popuštanjem monetarne politike koje će smirivati paniku. Da, evo, rekli ste da su oni spavali u federalnim rezervima, njihovoj Narodnoj banci. U našoj Narodnoj banci, bar prema podacima o putovanjima, ne spava ni guverner. Prije nego da vam riječ dajem, poslušat ćemo izjavu potpredsjednice vlade zadužene za gospodarstvo na temu Agrokora, gospođe Martine Dalić, pa ćete onda prokomentirati. Evo, jutros u vladi čujemo da su bili sastanci. Kakve su nove informacije, što se može očekivati, što će vlada u stvari napraviti? Jutros je u vladi održana sjednica užeg kabineta, što znači da se aktivnosti u vladi odvijaju uobičajeno. Vlada se sastaje sa predstavnicima svih hrvatskih poduzetnika. Vlada naravno prati situaciju u Agrokoru, osobito s obzirom na promjene kreditnog rejtinga. Sukladno tome, imajući u vidu važnost Agrokora za hrvatsko gospodarstvo, mi situaciju i poteze koje će povlačiti vlasnik i uprava kompanije za smanjivanje postojećih problema pratimo. Međutim, odgovornost za razrješavanje eventualnih poteškoća s kojima se Agrokor suočava je naravno na vlasniku kompanije, naravno na upravi. Oni moraju poduzeti mjere kojima će osigurati uredno poslovanje sa svojim dobavljačima, uredno servisiranje svih svojih obaveza i dugova. I hrvatska vlada vjeruje i da će uprava, vlasnik u tome i uspjeti. Hvala vam lijepo. U konkretnim koracima država može zaštititi naš hrvatski gospodarski interes? U ovome trenutku hrvatska vlada svojom politikom štiti interese cjelokupnog gospodarstva. Poduzimamo niz mjera ekonomske politike koje osiguravaju jednostavnije i bolje uvjete poslovanja za sve kompanije u Hrvatskoj, pa tako i za Agrokor. Panika je uvijek bila posljedica psihološkog rumora na burzama. Onaj koji je posijao taj psihološki rumor, nemir, je proizvod nečijega cilja. Prema tome, hrvatska država u ništa boljem položaju nije od Agrokora. Niti Agrokor boljem položaju, kao što ni 300.000 pojedinaca koji su došli pod ovrhu. Znači, mi se kao društvo moramo ostvariti susret svijesti s vlastitom stvarnošću i vidjeti da na tuđoj moći na ovaj način opstati ne možemo i da s ovim psihofizičkim i umnim naporom ne možemo održavati tu razinu potrošnje. Znači, nama
nas čeka susret svijesti s vlastitom stvarnošću da način proizvodnje života na dug i sustav vladanja na dug proizvodi probleme koje država ne može tako brzo rješavati kao što i može proizvoditi. Izvrsno zborite, no međutim imamo sad jednu situaciju, imamo Agrokor. Što je po vama vlada poduzela, što je trebala poduzeti, što nije poduzela? Vlada se mora podjednako brinuti o stanju i životu pojedinca, grupe građana ili građana, kao isto tako ko se mora baviti o problemima socijalnih gospodarskih subjekata, da. Jer država na njima počiva. Isto tako ovog časa moramo uvažiti da vlada ima ogromnu preokupaciju da rješava dugove koji su državi prispjeli. Da se otvara pitanje da li može istovremeno reagirati na prispjele međunarodne obveze, na prispjele obveze pojedinih gospodarskih subjekata i pojedinaca. To je jedno od temeljnih pitanja koje pita za način proizvodnje života na dug. Prije nego dam riječ kolegi Boškoviću, da kažemo zapravo koliko su točno dugovi Agrokora, mi zapravo i ne znamo. Negdje se spominje 40 milijardi, negdje 52 milijarde kuna. Ono što znamo zapravo da su dugovi prema dobavljačima sigurno 16 milijardi i 200 milijuna kuna. Dakle, i još jedna jako bitna stvar koja se pojavila, nije demantirana, ona djeluje zaista strašno, da Agrokor duguje temeljem PDV-a 800 milijuna eura, dakle oko 6 milijardi kuna državi. Da. Dugoročne obveze Agrokora se penju negdje, ukupno dug je 45 milijardi kuna. Dugoročne obveze su 20 milijardi 300 milijuna, kratkoročne su problem 24 milijarde 900 milijuna. Od toga je 16 milijardi su kratkoročne. Na to se moglo reagirati na način, kako sam rekao, sa Hrvatskom narodnom bankom, kako ćete hoćete zvati. Znači, mi imamo mogućnosti, jer od naših 540 milijardi kuna koji su napolju, da mi posuđujemo svoj novac u 4, 5, 6%. Sad imamo ono što imamo, oni su tamo da, i da nema. Nemamo mi ih možemo tu. Imati. Znači, ne imamo. Jednostavno ih nemamo tu. Ako su tamo, nisu ovdje. Ne, evo, nisu kolega tu. Zato bi trebali imati. Pitanje i vama, dakle, što je vlada po vama poduzela, što je propustila poduzeti Vlade, i što je trebala poduzeti? Vlada je propustila sve. Dakle, nije napravila ništa. Vlada je dopustila da izbije panika. I teže probleme ima država nego Agrokor. Da, i problemi Agrokora više nisu problemi Agrokora, to je postao nacionalni, ekonomski i svaki drugi pa i problem. Politički, da. I vlada ima sad samo nekoliko sati da smiri tu paniku. Da. Što bi Obama ona trebala napraviti? Ona prvo, svaka panika je posljedica neznanja i netransparentnosti. Ali i psihološkog rumora. Da, pa naravno. Taj strah je iz toga što vi upravo to. Ne znate točno koliki je dug, ne znate točno ko je dužan, ne znate kome je dužan. I to se desilo. Zato je izbila ova velika recesija 2009. Amerika imala relativno malen problem sa ovim subprime kreditima. Ukupni su tu gubici bili samo za nas, za njih, oko 400 milijardi dolara. To je američki bankarski sustav koji je veličine 14-15 trilijuna dolara. Da. On je to mogao otpisati ovako. Međutim, šta se dogodilo? Da nitko nije znao kod koga je taj dug, kao ni oni derivati izdani na temelju tog duga, oni ABS-ovi, CDS-ovi i tako dalje. I onda ne samo da su prestali posuđivati novac bankama koje su imali subprime dugove, nego su svi prestali posuđivati svima. I to je pokrenulo lavinu događaja. Dakle, desio se taj juriš na to bankarstvo u sjeni. Iz toga se odmah vidi šta treba poduzimati. Treba odmah reći javnosti u čemu je uopće problem. Znači, treba objaviti stanje Agrokora. To može sama kompanija, to može država učiniti. Kompanija, nažalost, šuti. Da. Kompanija je potpuno ali šute nepronična. I svi hrvatski mediji. Mi se zapravo o bitnim stvarima obavještavamo. Pa zato ne znaju. I onda ili što ne smiju, se događa? Zato su ovi najveći oglašivači. Ja mislim nema razloga da se nešto objektivno i točno ne objavljava ako se zna. Da. I sad onda imate upravo ovo. Glasine o tajnim sastancima u vladi. O prijetnjama Rusa. I sve to o ucijenama. I to je nešto što onda proizvodi upravo ovu paniku. I onda, kažem, ta se panika širi u one dijelove ekonomije koji više nisu Agrokor. To širi se u cijelu ekonomiju. I to je sad zadaća vlade zaustaviti. Sad bi trebao
vlasnik, odnosno vlasnici Agrokora dati intervjue velike, nastupne, da. Objasniti, reći mogućnosti za rješavanje krize. Vlada bi trebala izaći pred javnost i reći sljedeću rečenicu. Mi ćemo učiniti sve što treba da Agrokor ne propadne. To je fraza, jel? Poznata u monetarnoj politici. I will do whatever it takes. To je rekao prvo Ben Bernanke, a onda je rekao i Mario Draghi. I s time su oni zaustavili panike. A možemo. A oni imaju ogromna sredstva. E sad, praktično šta treba? Praktično trebaju sjesti, zatvoriti se u jednu sobu vlada, HNB, HANFA, bankari, Agencija za zaštitu... Ali i predsjednik Sabora. Sabor, dakle svi. Ali ne Ivica svi, Todorić. I Ivica Todorić. I Ivica Todorić. Svi, svi i u par sati izaći pred javnost sa rješenjem. Da. Ili varijantama. Da se smiri panika. Jel mi to možemo paziti? Dobro. Evo, imamo na telefonu i gospodina Dragu Munjizu. Dobar dan, inače bivšeg direktora Konzuma, poslovnog konzultanta. Evo, gospodine Munjiza, nakon mjesec dana ponovo se čujemo na temu Agrokora. Ovaj put je situacija, čini se, nešto dramatičnija nego prošli put. Je, slažem se. Slažete se. Dakle, upravo sada razmišljamo, ovdje analiziramo, dakle, kako se država može uključiti u spašavanje Agrokora, pretpostavljam da to ne znači spašavanje Ivice Todorića, nego spašavanje Agrokora, a da se time zapravo ne ogriješi ono što se zove tržišno natjecanje, da se to ne protumači kao nezakonita potpora jednom koncernu koji je ipak u suštini privatna kompanija. Evo, prvo da kažem, što se tiče medija, ja ću biti danas gost na TV Dama, i u direktu RPL-a, znači priča se o tom. Drugo, mislim da gospodin Bošković je to fenomenalno objasnio i podržavam ono i što su gospodin Kulić i gospodin Bošković rekli. Više od toga ne treba reći. To je jedna krizna situacija gdje treba biti transparentan, pošten i smiriti, kako se kaže, loptu. Ja pozivam i djelatnike Agrokora i dobavljače da ostanu mirni. Evo, to je u ovom trenutku, javljaju mi režije, upravo sada izjavio i premijer Plenković. No, međutim, mi bi ipak trebali javno razgovarati o nekim modelima. Poznat je, na primjer, model kako je Njemačka išla, njemačka vlada spašavala svoju automobilsku industriju. I banke. Dakle, koji je od tih modela zapravo u ovom trenutku primjenjiv? Nije to ništa novog. Vidite, imate primjer Ferrera. Da. Kad je bio Ferrero poplavljen, šest mjeseci radnici su radili bez kune jer su imali povjerenje u kompaniju i vlasti. Da. Imate situaciju sa njemačkim brodogradilištima gdje se osobno kancelarka uključila u prodaju brodogradilišta prvo Rusima, kad je došle su sankcije, sada Malezijcima. Znači, nije pitanje to samo novca, nego pitanje, ako se Agrokoru daje, da se od njega traži rezultat, transparentnost i poštenje izvan svega. Da. Spomenuli ste poštenje, samo malo trenutak, kad govorite o poštenju, što ako se pokaže točnim da Agrokor duguje temeljem PDV-a, dakle skoro 6 milijardi kuna državi, i drugo, što s ovim dugom dobavljačima? To je 16 milijardi 200 milijuna kuna. Je li to baš pošteno poslovanje kad ostavite te dobavljače bez ikakvih sredstava, a uzeli ste njihovu robu? Znači, ako gledamo, ja sam bio potpredsjednik Atlantic Grupe. Da. I Atlantic posluje 25 godina s Agrokorom, kad mu Konzum ne bi plaćao, a Atlantic Grupa bi davno propala, ne kupila drogu Kolinsku. Da, dobro. Znači, nije sve crno-bijelo, ali činjenica je da Konzum kasnije plaća. Da, a ovo sa dugom državi, temeljem PDV-a? Pa vidite, i jako puno građana je u sličnoj situaciji. Agrokor je pravna osoba, i to samo opisuje okružje u kojem djeluje Agrokor, ostale pravne osobe i fizičke osobe. Da. Agrokor se suprotstavlja jednoj kompaniji
ko što je Lidor Švarc, koja radi 94 milijarde dolara godišnje i dobiva kredite za 1%. To je točno. Ja Agrokor za 9%. Ja ne podržavam neplaćanje, ali svačete, svaka osoba kad ne uspije nešto platiti, pokušava prolongirati dugove i uvjeriti kreditora da će vratiti dugove u budućnosti. Da. Moram vas pozvati situaciju u Agrokoru. Moram vas pitati jedno pitanje koje mi je dosta nejasno. Dakle, da li se može jednostavnom prodajom nekih dijelova kompanije namiriti dug? Neki ljudi me uvjeravaju ozbiljni da je to faktički u ovom trenutku nemoguće, jer je svaka od dijelova te kompanije, recimo Jamnica i Ledo, vezana s jamstvima prema Agrokoru, izdala je nekakva jamstva i da tu bez čiste bilance se zapravo ne može napraviti ništa. Kakva su vaša saznanja? Pa gledajte, kompanija Tuš Slovenska. Da. Super je poslovala, kao što posluje Tomi u Hrvatskoj ili KTC. Kad se počeo baviti mobilnom telefonijom, ići na kitesurfing u Južnu Ameriku po mjesec dana, onda je propust. Svi pred projekt u Agrokoru se moraju likvidirati, baciti se na osobno poslovanje i uvjeriti da će u budućnosti zbog toga biti bolji operativni rezultat. Da. Je li preduvjet svega zapravo ozbiljnijeg saniranja kompanije odlazak Ivice Todorića, koji je prema mnogima jedan koncern od 60.000 ljudi vodio zapravo ko OPG, obiteljsko gospodarstvo? Gledajte, Steve Jobs je bio vlasnik Apple-a, pa je prestao biti vlasnik Apple-a, pa su ga smijenili, pa su ga vratili. To je naprosto normalna stvar. Kinezi su kupili za 200 milijardi dolara prošle godine razno razne kompanije. Prvenstvo na SAD-u. Volvo je švedska kompanija u vlasništvu Kineza. Znači, to je najnormalniji trend svugdje u svijetu. Samo kod nas se osnivač i poduzetnik u prvoj generaciji gleda doživotno. Dakle, mislite ipak da bi Ivica Todorić trebao otići? Ja mislim da bi trebala se napraviti uprava i nadzorni odbor koja može odgovoriti revizorima, investitorima i dobavljačima da će vratiti dugove u sljedeći 5 ili 7 godina. Da. Evo, moji neki izvori koji su upoznati iz vlade govore zapravo da oni nisu zainteresirani. Naravno, oni isto podrazumijevaju da Ivica Todorić mora otići, ali da je vlada prvenstveno zainteresirana za opstanak iz naravno nekih svojih socijalno-strateških razloga. Belja, dakle, iz strateških razloga, radi se o 40.000 hektara zemlje. Dakle, ne bi baš bilo zgodno da to vlasništvo postane jedne ruske banke, dakle, da dobije u koncesiju. I druga stvar je Konzum, pretpostavljam da je to zbog radnih mjesta. Što su ostali? Gledajte, vlada je, ne ova vlada, ali država je pomogla u usponu i ona ima odgovornost da Agrokor uspije. Poljoprivreda je užasno bitna, Konzum je užasno bitan i proizvodne kompanije su užasno bitne. Znači, to je 10 kompanija u Hrvatskoj, a postoji kompanije u Srbiji i 50 drugih kompanija. Da, da. Agrokor, onakav kakav je bio prije 15 godina, bi trebao opstati, a država, ako je mudra, će mu pomoći u tome. Ko je zapravo krivac za sve ovo, osim samog vlasnika? Nije li zapravo to svaštarenje i megalomanija, nisu li im došli glavi? Vidite, kompanije rade greške i oni koji naprave najbolje stvari rade i najveće greške. Onaj ko upravlja, a znate ko upravlja, je digao Agrokor, ali ga je momentalno doveo i problem. Ne znači da ga on ne može izvući iz problema. Da. Ništa, gospodine Monjica, zovnut ćemo vas još koji put. Pretpostavljam da se ništa neće riješiti u narednih 24 sata, pa se čujemo još koji put. U svakom slučaju, hvala vam lijepo na gostovanju u programu Z1 televizije. Evo, čuli smo gospodina Monjicu. Recite, gospodine Kurt. Mislim da je dobro da se gospodin Monjica javio u ovu emisiju. Međutim, nešto u prilog Agrokora. Recite. Istina da je država u početku stimulirala njegovu proizvodnu stvaralačku orijentaciju. On je vjerojatno počeo svaštariti, tu jednim dijelom odgovoran. Međutim, za ono za što Agrokor, odnosno Todorić, ne može biti odgovoran je to što je država istovremeno, kad je pomagala njega na toj stvaralačkoj orijentaciji, isto tako dozvolila brojne trgovačke lance i direktno bila okupacija našeg tržišta. Znači, pad
tržišnih okolnosti ili tržišne okolnosti koje su se podijelile na brojne trgovačke lance je jedan od najvažnijih uzroka pada tržišta i njegove uspješnosti. I tako da, znači, ako je država pomagala, onda moramo znati da je indirektno i odmagala isto tako Todoriću. Kako mu je odmagala? Odmagala što je uvela ili dozvolila brojne trgovačke lance, brojne... Ali zapravo, to nije mogla zabraniti, mi imamo slobodno tržište. Mislim, morali smo mi znati što ćemo sa sobom, a ne misli što će biti sa stranom robom. Jer mi ovdje sigurno da trošimo kvalitetniju robu u Konzumu nego što to trošimo iz trgovačkih lanaca, robu koju nitko ne kontrolira s naslova saniteta ili zdravstvenog stanja. To sam 50 puta upozorio, a takva roba stiže i prvi put da se nama ne, tome suprotstavio, to je sad ovaj ministar, kako se zove? Tolušić. Tolušić. Prvi put da je neko stao na kraj nečem da nas pravi da oprostite majmunima i da u ovu zemlju uvoze svašta i da zapravo se to kupuje jer je to jeftinije. Znači, ta konkurencija je upitna koja je nama došla sa zapravo okupacijom našeg tržišta. Prema tome, ako to dođe, treba pomoć od strane države, onda mu je i dužna pomoć jer mu je indirektno jako puno odmah. Ali da jednu stvar kažemo, da li, ja mislim da bi trebali biti malo precizniji. Mislim da bi u nekim sferama trebalo pomoći Agrokoru, da. A Todoriću ja ne znam da nekakva dobro, posebna ja pomoć Agrokoru, i da. Treba, dakle, njemu kao osobi dobro i njima kao familiji. Ne mislim ja da će oni postati preko noći beskućnici, da odmah kažemo. Ali evo, upravo to sam mislio pitati kolega Boškoviću, dakle, ovo što se govori da je Belje strateški interes u drugom dijelu, taj Konzum, čak su sad i nekakve ideje, zapravo vuku se paralele između Peveca i Konzuma. Dakle, Pevec je ostao, s tim da je obitelj Pevec ostala bez Peveca, ali Pevec je opstao. Je li to možda rješenje za Konzum? Ma ima bezbroj rješenja. Recite vi neka, naravno. Naravno da je. Ali imate vi situacije u svijetu da netko pokrene poduzeće, napravi veliki konglomerat, onda proda 98%, zadrži samo 2%, ali i dalje ostane na neki način vodeća osoba u kompaniji. Da. Jer je takav, ima ono poslovni geni, ajmo reći. Da, znači, da. Nije to za odbaciti. Imamo i suprotnih primjera. Recimo, obitelj Porsche koja drži negdje oko 40% Volkswagena, koja se uopće ne petlja ni na koji način upravljanje firme. Da, dakle, modela ima bezbroj. Da. Ono što se zapravo desilo Agrokoru, jel, je da je on stalno hodao po rubu, po ono oštrici noža. On je uvijek se maksimalno zaduživao i maksimalno ulagao. I takvim kompanijama, i ne samo poduzećima, on je kao neki holding, ne samo pojedinim tvornicama ili bankama ili takvim konglomeratima, se onda desi da ako im zbog tržišnih okolnosti samo malo padne prihod, 1 ili 2%, to je dakle dovoljno da ih uništi. E sad, pitamo se da li su one onda trebale biti opreznije, da li su se trebale manje zadužiti, a onda bi imali i manji rast. A mi svi želimo veći rast. Da. Želimo brži rast, veće zapošljavanje, više investicija. Ne možete onda sad, znači, zamjeriti nekome da je posuđivao novac. Ako, ako je Hrvatskoj stvarnosti, gospodine Matiću, nametnuta trgovačka, a ne stvaralačka orijentacija, onda nije problem u pojedincu i gospodarskim subjektima, nego onome koji upravlja ovom stvarnošću. Znači, upravljačka struktura hrvatskog društva se u Hrvatskom saboru, uz konsensus, morala opredijeliti da bi opstali i da ne bi doživljavali ovakve padove na stvaralačku, a ne na trgovačku orijentaciju. Ovako je trgovačkoj orijentaciji prepustila hrvatski prostor, a vi se proizvođači da ne kaže što. Prema tome, nemojmo samo vidjeti problem u pojedincu i gospodarskim socijalnim... Ja ga vidim upravljačka malo šire. Struktura, recimo, odnos Agrokora i banaka. Dakle, zaista ne znam koliko ja sam u novinarstvu, 35 godina, ne sjećam se da je iko tako istupio u jednom financijskom odnosu kao ruski ambasador u Hrvatskoj. Dakle, zašto bi uopće, ja sad gledam čisto logično, dakle, ako ja vama dugujem 100 eura, pretpostavljam da je to moj problem, je li tako? Da. Ako vam dugujem 1 000 000, to je vaš problem. Da. Tako se kaže. Znači, problem, problem naših vjerovnika je problem našega duga, a ne samo naš. Jer naši dugovi nisu legitimni. Naši dugovi su se morali ratificirati u Hrvatskom saboru. Jer svi međunarodni ugovori o zaduženju su se morali proći ili ratifikaciju u Hrvatskom saboru. Ali to ili to nisu napravljeni. Pa znam, nisu napravljeni. Prema tome, ne možemo mi prepustiti pojedincu da vodi hrvatsku stvarnost na način da on
postavlja proizvoljno okolnosti i uvjete pod kojima će narod zadužiti. Da, da pogledam, ovako, rekli ste kolega Boškoviću dosta modela. Jedan od modela je da, za Agrokor koji smo vidjeli to u Hrvatskoj je stečaj, odnosno predstečajna nagodba, ali tako? Imam puno da. Načina. Ko doista, u tom slučaju, ko gubi, ko i dobija? I prodaje, djelomične prodaje, mm-hmm. i refinanciranja kredita na dulji rok i uz nižu mm-hmm. kamatu i uz neka, recimo, jamstva. U principu, država kad smije pomaže... Smije država tu davati neka jamstva? Apsolutno. Ne da smije, nego i mora. Mora. Ali na način da porezni obveznici ništa ne izgube. Znači, kako je to moguće? Pa tako da, recimo, HNB, on kad uzme neku obveznicu, on prvo traži da je ona najvišeg boniteta, dakle ne može biti manjeg od boniteta države, a onda uzme i takozvani haircut, znači uz da. Diskont. Ne priznavam obveznicu 100%, nego recimo 95%. I na taj način se osigura da je povećao vjerojatnost da kad dospije taj kredit, ako ga dužnik ne vrati, on će tu obveznicu prodati bez gubitka. Zašto bi to bilo dozvoljeno jednoj kompaniji, a ne drugoj? Kako će reagirati Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja? Dakle, kaže se da se to čini sa kompanijama koje su sistemski važne. Mm-hmm. Ako neka kompanija je mala, a ova jest. Njena propast neće dovesti u pitanje ukupnu ekonomiju. Jel? Neće ju potresti, destabilizirati. Međutim, te velike kompanije, čak je još manje važno što su one velike. Važno je da su one jako međusobno povezane. Mm-hmm. Dakle, connected. Jel? One, ako propadnu, one će za sobom povući u propast cjelokupnu ekonomiju. Lančana. Lančana reakcija, to je domino jedan efekt. Država upravo postoji da u takvim situacijama to ne dopusti. Nemojmo reći država. Narod, mi, zajednica, to ne možemo dopustiti. Prema tome, trebamo sve učiniti da se to ne dogodi. Načina apsolutno ima, jako puno ima načina, pri čemu treba tih par elementarnih principa poštovati. Dakle, da je to kompanija koja je sistemski važna. I drugo, da porezni obveznici ne izgube novac. To je apsolutno moguće. To se pokazalo u ovoj krizi. Pada mi na pamet još jedno pitanje, ovo što ste rekli. Dakle, Agrokor ne posluje samo u Hrvatskoj, posluje u Bosni i Hercegovini, posluje u Sloveniji, Srbiji. Posluje u Srbiji. U Srbiji je isto tako u izuzetnim problemima. Čitam, Slovenci isto nisu prezadovoljni ovim što je Agrokor uzeo Mercator. Sad je, dakle, Hrvatska država na neki način trebala spašavati radna mjesta i Agrokor, ne samo u Hrvatskoj, nego i u Srbiji i Bosni i Hercegovini i Sloveniji. Da. I to je korektno. Od strane njega kao partnera, koji mu je data mogućnost zapravo da uđe u Srbiju, da uđe u Sloveniju i da uđe u BiH. I to je hrvatski kapital. Kapital. Da. To je naš kapital. Međutim, jučer smo u Hrvatskoj akademiji znanosti i umjetnosti na znanstvenom vijeću jednom raspravljali o problemu INA-e. Molim vas, od prvog dana ugovora sa MOL-om, hrvatski inženjeri i upravljačka struktura dijela Hrvatske znala je za problem neizvršavanja ugovora od strane MOL-a prema INA-i. Da bi zapravo dovela do te da isključi potpuno ispažnje iz ugovornih obveza i rafineriju Sisak i rafineriju Rijeka. Ovoga časa, kada je u pitanju da li Hrvatska država ili vlada treba spašavati INA-u ili Agrokor, ovoga časa se iskazuje da je jača potreba pomoć Agrokoru, da. Jer ima širi društvene implikacije, a za INA-u se moglo drugčije zapravo doći do onoga što nam pripada. I ako se zna da MOL nije izvršavao cijelo vrijeme od prvog dana do danas izvršavao obveze prema hrvatskoj strani, toga je časa INA trebala preći u hrvatsko vlasništvo, pa se onda suditi s onima ko misli da je sporno. Međutim, ne ovako, suditi se za nešto gdje je Hrvatska u pravu. Znači, ovoga časa ja dajem prioritet da vlada pomogne Agrokoru. Jer tu imamo frišku imamo paniku. Frišku. Da, da. Tu imamo da. Akutnu situaciju. Treba. Tako je, da. INA je već kronična. Kronična, da. A vidjet ćemo nakon presude u Washingtonu, mislim da će pasti u zaborav, ali dobro. Da. Evo, recite sada, kolega Boškoviću, rekli ste, situaciju treba podhitno rješavati. Tako je. Za sad ste rekli, vlada nije napravila ništa. Mi vidimo da vlada ne postupa aktivno. Ona postupa pasivno. Oni kažu, mi pratimo šta se događa. To je potpuno neprimjereno i neadekvatno. To skoro pa da je tragikomično. To pokazuje
priličnu nesposobnost ove vlade i tih ministara. Na novinarima je da prate. Na njima je da donose odluku. Novinarima je da prate, pa čak i više. I mi novinari čak i dajemo savjete. Uzimamo si i to pravo, jel, dajemo savjete i prijedloge. Ova vlada mora reagirati strahovito brzo. Vidjeli smo šta se desilo 2008. kad su tako naglo padale cijene dionica. To je za sobom povuklo potrošnju, ukupnu potrošnju i cijelu ekonomiju. Mi se iz toga još nismo izvukli. Da. Mi smo još 8 ili 9% BDP-a ispod onog BDP-a iz 2008. I sa ovim demografskim kretanjima pitanje je da li ćemo se ikada više izvući. Ikada. Jer nama 2009. ne samo da je propala potrošnja, investicije, izvoz i tako dalje. Nama je umro narod. Do 2009. se u Hrvatskoj rađalo sve više i više djece. Od 2009. do danas se rađa sve manje i manje djece. A više iseljava. Mislite, moram vas pitati, dakle, spominjali smo ovaj gospodarski rast za ovu godinu koji je planiran od nekih 3%, neki govore i 3,5%. Dakle, je li to dovedeno ovom situacijom s Agrokorom u pitanje? Dakle, s obzirom da Agrokor sudjeluje negdje u petini ukupnih prihoda u Hrvatskoj. Da. Taj postotak je doveden u pitanje jer to nije stvarni rast. Mi, ono što ja prosuđujem, ako je 1-1,5 stvarni. Međutim, ta 3% ne znači ništa. Nama bi trebao rast od 10-11% da bi mogli reagirati na svoje prispjele. A što će tek znači ako ne budemo imali ni 3% znači nego pola tog manja? Da ovaj narod mora biti svjestan da ne može trošiti beskonačno puno ili više od onog što stvara. To narod ovog prostora mora osvijestiti. Da. Kolega Boškoviću, dakle, je li doveden u pitanje s ovim ovaj rast BDP-a od 3%? Pa naravno da je, jer ako sad padne osobna potrošnja ponovo, opet ćemo imati manje, još manje stope rasta. Nakon ovakve krize, kao što je bila ova 2008. 2009. normalne su stope o kojima govori dr. Kulić od 7, 8, 9%. Dakle, normalne jeste imali tako veliki dubok pad. A sačuvanu postojeću infrastrukturu i sredstva za proizvodnju. Da njih je puno lakše sad ponovo aktivirati nego stvarati neke potpuno nove. Graditi, imate tvornicu, lakše je pokrenuti postojeću tvornicu nego sagraditi potpuno novu tvornicu. To je tako jasno. Nakon ratova, jel, to je poznato, nakon velikih slomova, velike stope rasta tek pokazuju pravi oporavak. Da. Niske stope rasta pokazuju stagnaciju. Da. I moram vas još jednu stvar pitati. U jednoj svojoj kolumni ste ukazali na opasnost, zapravo s obzirom na ovu strukturu dugova i to, da Agrokor preuzmu stranci. Zašto je to pogubno za Hrvatsku? Pa zato je glavna makroekonomska neravnoteža Hrvatske, ta koju od nas traži Evropska komisija da ju otklonimo, je taj takozvani negativna međunarodna investicijska pozicija. To je razlika između onoga što su Hrvati investirali u inozemstvu i što je inozemstvo investiralo u Hrvatskoj, izražava se u postotku BDP-a. Dakle, on ne bi smio biti veći od -20% BDP-a. A mi imamo -80% BDP-a. I to je jedan od najvećih negativnih neto međunarodnih investicijskih pozicija koju mi moramo zaustaviti i preokrenuti. I sad kad imate jednu ovakvu kompaniju rijetku koja iz Hrvatske investira u inozemstvu, naravno da ju morate podržati i naravno da to njeno širenje i investiranje morate podržati. Da. Evo, pogledat ćemo prije kraja prvog dijela jednu kratku anketu o tome trebali i vlada i kako podržavati Todorića, odnosno spašavati Agrokor. Treba, sigurno. Treba se uključiti u spašavanje radi velikog broja ljudi, velikog broja gospodarstva koje veže Agrokor i treba naći načina odgovarajuće da se njega spasi, odnosno Agrokora, a Todorića razvlasti vlasničke strukture, jel? Da, svakako. Svakako treba i ja sam uvjerena da će to država i napraviti ako bude potrebno. Ako nikakav drugačiji izlaz neće biti, sasvim sigurno će to država napraviti. Mislite li da Todorić treba dati ostavku? Ma ne, zašto? Zašto bi on trebao dati ostavku? On je napravio jako, jako puno za ovu našu zemlju. Prema tome, ne ostavka, nego da se primiju svi skupa posla.
privatna firma, privatni biznis, a gubitke koje su napravili nek snose oni koji smo to dozvolili. To neka oni rješavaju, šta bi ja to se prkljao. Ne isplati se. Mislim da. Ne samo da su to naši ljudi, građani Hrvatske u pitanju. Država bi trebala ove udruge ukinuti, jer to ne liči ničemu, rade metež i svađu. I Pupovcu koji radi jako veliki metež i koji me vrijeđa kao Hrvata na mom tlu, u mojoj državi, njemu isto ukinuti sredstva i pomognu Todoriću da se izvuče iz krize ako je zapao u krizu. Mislim da da. Da je to za, ako je iko zaslužio pažnje, onda je to Agrokor i Todor. Mislite li da Todorić treba dati ostavku? Bog se čuva, zašto? Ne mislim. Ima više onih koji bi trebali dati ostavku u politici nego gospodin Todorić. Možda nisam u pravu, ali treba misliti da te ljude. Evo, čuli smo, sumnjam da bi ova sredstva koja dobija Pupovac u ovih 50 milijardi išta pomogli, ali vidimo da zapravo velik dio građana ipak misli da bi država trebala na neki način intervenirati, dakle, i spašavati Agrokor. Građani su u pravu. Tim više, što ponavljam po stoti put, naše mogućnosti spram budućnosti, naših problema nisu sporne, nego upravljačka struktura koja mora zadobiti vlast na tim mogućnostima da rješavamo svoje probleme. Znači, nama ne nedostaje te sposobnosti ni mogućnosti, nego samo upravljačka struktura treba. Prema ako sam vas dobro razumio, dakle, ovi upravljačka struktura koja je dovela do kolapsa, da, ne može istovremeno biti od ta upravljačka, isti ljudi ne mogu zapravo vaditi. Izgleda da nisu razumjeli problem koji imamo, ali nisu ovladali mogućnostima. Prema tome, moje mišljenje da je problem sada što je vlada dobila problem prispjelih međunarodnih obveza države, a istovremeno smo otvorili ovo, a istovremeno imamo i 300.000 ovrha. Prema tome, mi kao društvo moramo izvući pouku iz toga. Do koje mjere možemo posezati za tuđim mogućnostima spram budućnosti, jer se zna da život na tuđoj moći nije moguć. Mi to moramo razumjeti, povećati svoje proizvodne snage rada i umne i psihofizičke sposobnosti, jer sa ovim psihofizičkim i umnim sposobnostima mi svoje probleme ne možemo rješavati. Dobro. Uvek ćemo pamet, sam ne znam koliko litara ne nam treba. Ali ima jedno drugo stanovište koje se isto tako može pročitati, koje je, kad je u pitanju Agrokor, kolega Bošković, a to je privatna je kompanija, sami su se doveli u probleme. Ne, isto nisu tako, sami, nemojte tako. Dobro, ali kažem, tržište, samo citiram, ne kažem da je to moje mišljenje, ali kažem, prenosim to mišljenje, sami su si napravili probleme, nek se sami vade, sve će regulirati tržište, što vrijedi od Agrokora će opstati, što ne vrijedi će propašće. Da, to je jedno shvaćanje tržišta koje je ono iz pretpotopno shvaćanje liberalisti, neoliberalno, da, shvaćanje tržišta. Ljudi ne razumiju da tržište ne postoji samo po sebi, spontano. Tržište je državni projekt. Za tržište su dakle važna pravila, jel? Vladavina prava, rule of law, i provođenje tih prava, law enforcement. Da. A to je država par excellence. Prema tome, država je ta koja i na tržištu stvara, provodi i prisiljava na poštivanje prava. Nema znači razloga da se država ne umiješa i u poslovanje privatnog poduzeća kada on ima takav značaj za društvo. Jer je ta ista država dopustila stotine trgovačkih lanaca sa istom robom, lošije kvaliteta. Prema tome, istovremeno je manje pomagala Agrokoru nego što mu je zapravo odmogla tim što je predala tržište stranim lancima. Evo, time ćemo i završiti. U svakom slučaju, hvala vam lijepo što ste bili gosti Z1 televizije. Mi ćemo se, htjeli ne htjeli, situacijom u Agrokoru, pretpostavljam, još u nekoliko navrata i u dogledno vrijeme baviti. A mi, poštovani gledatelji, u drugom dijelu emisije govorimo o nečem sasvim drugom. Dakle, o obnovi zagrebačkih pročelja. Po
Poštovani gledatelji, potrebna nam je vaša pomoć. Uvjerena sam da ste svi upoznati s humanitarnom akcijom Izgradimo dom za Enu. Ukoliko još niste, vrijeme je da se upoznate klikom na web stranicu Izgradimo dom za Enu, gdje direktnom uplatom na njen račun možete pomoći pri izgradnji njenog doma. Z1 televizija se također uključila u ovu prekrasnu humanu priču na način gdje nam je potrebna i vaša pomoć. Naime, dovoljno je da okrenete broj 060 808 060 i tako pomognete da joj izgradimo dom. ožujka sve je bliži. Dan kada će gradski skupštinari ponovno sjesti za svoje klupe u Čirilometodskoj i dizati ruke za ili protiv prijedloga odluke gradonačelnika Milana Bandića o uvjetima, načinima i kriterijima sufinanciranja obnove pročelja višestambenih zgrada. Prošlog su puta, prije nešto više od mjesec dana, nezadovoljni HDZ-ovci, SDP-ovci, HNS-ovci i HSLS-ovci glasali protiv. I nakon one, prijedlog neću povlačiti, gradonačelnika ipak prinudili da ga povuče s dnevnog reda i doradi. Smetalo je tada najviše što je prijedlog gradskog sufinanciranja obnove pročelja metropolu podijelio u tri zone, i to nejednake po pitanju novca kojim bi grad potpomagao radove. Predložena su, podsjetimo, zone A, B i C. U zoni A, koja je podrazumijevala uži centar grada, bilo je predviđeno sufinanciranje obnove pročelja u iznosu od 80%, u zoni B u iznosu 70%, a u zoni C, svojevrsnom trećem gradskom prstenu ili ti periferiji, obnova bi se sufinancirala u iznosu od 60% pune cijene. Ne plaćamo li svi u gradu jednaki prirez? Zapitali su se potom protivnici ovakvog modela, a jedan od glasnijih bio je upravo predsjednik gradske skupštine HDZ-ov Andrija Mikulić, koji je Badnićev prijedlog ocijenio diskriminatornim, ishitrenim, nekvalitetnim i predizbornim, a imao je Mikulić i još jednu ozbiljnu primjedbu. Pa ja ću vas podsjetiti da smo mi tražili da se ta točka povuče. Zašto? Zato što ako govorimo o energetskoj obnovi, onda ne možemo gurnuti u materijale za skupštinu grada fasadu i obnovu pročelja kao kulturno dobro. Dakle, energetska obnova je nešto potpuno drugo. Vi ste vidjeli da ono što je u programu vlade je preko 500 milijuna kuna predviđeno, grad je predvidio 30 milijuna kuna. Dakle, u prosjeku vam je negdje 900 do 1000 do milijun kuna cijena koštanja jedne obnove, znači 30 zgrada. A u Zagrebu, ih tvrdi, on ima na desetke tisuća. Bilo kako bilo, na natječaj za sufinanciranje obnove pročelja stiglo je više od 2500 zahtjeva. Razlozi nisu samo estetske, već i sigurnosne prirode, jer nije rijedak prizor, posebno u centru, da komadi kamena od po nekoliko kilograma padaju s ne tako malih visina. Grad je u međuvremenu očito smekšao, pa su u novom prijedlogu odluke o uvjetima, načinima i sufinanciranju obnove gradskih pročelja izgubio dio o A, B i C gradskim zonama. I grad je postao jedinstvena zona u kojoj se sufinancira 80% od cjelokupnog iznosa obnove uličnih pročelja, odnosno 60% ukoliko je u pitanju obnova svih ostalih tipova pročelja. Hoće li izmijenjeni prijedlog zadovoljiti kriterije dovoljnog broja skupštinara da prođe i stupi na snagu, vidjet ćemo uskoro. A po svemu sudeći, na pročelja će biti postavljen i 3 metra visoki antigrafitni premaz, kako bi obnovljena okar zlatna pročelja, kakva su u centru zadnji put viđena početkom 70-ih, sjajna ostala što duže. Eto, u studiju pozdravljam Grgu Jelinića, saborskog zastupnika, dobar dan, i gospođu Doris Kažimir iz Ureda gradonačelnika. Dobar dan i vama. Dobar evo, dan. Prije nekih 2 mjeseca smo razgovarali o obnovi pročelja. Evo, sada da vidimo, gospodine Jeliniću, što se promijenilo u ta 2 mjeseca? Što se napravili? Koliko ste opiturali, rekli bi u Dalmaciji? Pa, promijenilo se puno. Zapravo, promijenilo se ne u pituranju puno. Ne u pituranju. Nismo to još ni počeli, to ćemo još negdje, ja mislim da će još traja to mjesec, dva dok mi počnemo piturati, dakle neće to tako brzo ići, nego smo puno riješili papirnatoga dijela koji je trebalo, dakle, prije svega trebalo ići poziv, pa je trebalo pozvati predstavnike suvlasnika, pa obaviti razgovor s njima, pa nakon razgovora s njima je trebalo još onda donijeti odluke, propise, ove gradske propise naravno, i onda, evo, sad smo negdje
pripremamo zadnju tu verziju koja bi išla na skupštinu negdje 21. drugi tjedan i onda bi to bilo, ako skupština prihvati, a nadamo se da hoće, onda bi mi počeli razgovarati o troškovnicima, aha, o projektima, o dakle drugoj fazi pripreme za... Dakle, dobili ste koliko? Oko 1700 zahtjeva, je li tako? Tri. Molim, 3000. Zadnji podatak gospodja koji sam ne vidio. Zadnji podatak vam je 3000, odnosno imamo nešto malo manje za sad, ali još uvijek nisu svi mailovi, dakle, nisu svi mailovi stigli, s obzirom da obnova pročelja je bio jedan poseban mail, koji je bio otvoren za ovo, znači 3000 prijavnica. To vam je nominalno nešto manje zgrada, jer su se u stvari, dakle svako stubište koje ima svojeg upravitelja, predstavnika, suvlasnika, ono se moglo odvojeno javiti, pogotovo su se javljale odvojeno kada imate više upravitelja zgrada u jednoj zgradi. Ali to vam je sad nominalno oko 3000 prijavnica vam je. To znači negdje oko 2500 zgrada vam je to. I sad govorili ste o pravilnicima, dakle, ima 3000 prijava, novaca ima 30 milijuna, je li tako, ili će biti novaca više? Za ovu godinu. Za ovu godinu 30 milijuna. Kako se određuju prioriteti? Ovako, dakle, procedura vam je sljedeća. Dakle, prvo na red, mi smo sad završili javni poziv. Vi znate da smo mi prvi put kad smo se vidjeli pred 2 mjeseca bio otvoren javni poziv s suvlasnicima zgrada da iskažu interes. Dakle, mi smo skupili tih 3000 prijavnica koliko ih je uspjelo stići. Dakle, mi sada 21. moramo donijeti odluku, odnosno skupština mora donijeti odluku da bi cijeli posao mogao ići dalje. S obzirom da je na skupštini, dakle, ta odluka je bila prvi put na skupštini pred mjesec dana, pa je onda gradonačelnik ju povukao kad je čuo neke primjedbe. O tome ćemo kasnije. Dakle, odluka je izmijenjena u tom dijelu postotaka i ona je sada takva izmijenjena u proceduri. Kada se odluka donese? Moramo raspisati, jer su izmijenjeni uvjeti, moramo raspisati novi javni poziv, jer je odnosi se na dio građana kojima se sada ostvaruju povoljniji uvjeti, ali ipak novi uvjeti. Znači, moramo onima koji su bili u prvom pozivu u lošijoj poziciji, znači oni 70 i 60% ulično pročelje, njih moramo ponovo zvat, da, jer možda neko se zbog toga nije javio. Dakle, možda neko jer će sad imati bolje uvjete. Dakle, zapravo mi se ponavljamo cijeli natječaj. Ako to prođe nije na skupštini. To natječaj, to je javni poziv. Javni poziv će biti ponovljen. Tako, dio. Znači, on će biti kraći. On će biti kraći nego prvi. Dakle, ovi samo... koji su se do sad javili ne moraju se više javljati. Dobro. Dakle, oni sad imaju prilike, jer smo mi zadnje dane ovog što je bilo, mislim, mi smo imali doslovno, u 4 dana vam je 1000 zgrada došlo. U 4 dana. A zato sam ja imao podatak od prije 2 tjedna sa 1700. Dakle, nisam ga izvukao iz prsta. Tako je. Znači, u 4 dana nešto manje od 1000 zgrada je došlo i sada, znači, raspisujemo poziv, on će trajati, zadnji dogovor je 45 dana, to bi bilo objektivno, znači to je negdje do 1. petog. Ili petog, tako negdje. Nakon toga formira se lista prema onim, zgrade se boduju, mi ih već obrađujemo, ljudi ih već obilaze, boduju i tako dalje, već imamo pregled cijelo velikog broja zgrada koje su se do sad prijavile. Znači, bodujemo, formiramo listu prioriteta. Gradonačelnik tu listu objavuje na webu Grada Zagreba i kada se objavi lista, mi pozivamo upravitelje na potpisivanje sporazuma u kojima definiramo naše međusobne obveze za one zgrade koje su pod njihovim upravljanjem se javile u tih 3000, sad će to vjerojatno biti 5000 zgrada. E, dakle, i onda, znači, kad sklopimo sporazume, počinje teći rok za njihove prijave za dokumentaciju. Dakle, vlasnici snose troškove dokumentacije, tehničke dokumentacije, na temelju koje će se izvoditi radovi. Dakle, kada govorimo o radovima... Jesu li ti troškovi ujedno u onih 20% koji će morati snositi vlasnici? Ne, to su ekstra troškovi. Znači, to je samo, dakle, njihov samostalni udio je trošak tehničke dokumentacije. To je njihov samostalni dio. I onda, znači, radove, znači 20% mi, 80% oni za ulično, odnosno kada su druga pročelja... Odnosno grad, 80%... Tako je, da, malo sam krivo rekla. Da pojasnim gledateljima, dakle, više nema zone A, B, C, nego sada zapravo grad participira, cijeli grad je jedna
slobodna zona i grad participira za sva pročelja u iznosu od 80%. Za evo, ulično. I to na, ulično. Za ulično. Ulično. Sa ulično, ulično ne za dvorišno. Ovako, grad participira, dakle, cijeli grad je jedna zona, grad participira ulično pročelje 80%, ostala pročelja, znači dvorišno, bočna pročelja, ili ako ima svjetlarnike, kolne ulaze i tako dalje, sva ostala pročelja su po 60%. Po 60%. Dakle. Isto tako, bez obzira nalazili se u centru grada ili se nalazi... Bilo gdje. Evo, sada vas moram pitati, gospodine Jeliću, dakle, hoće li sada, kakva su vaša saznanja, vi ste ipak vijećnik u skupštini, hoće li to sad proći uoči izbora? Prema onome što smo do sad, već smo neke odbore imali. Mm-hmm. I odbori su čak jednoglasno to neki prihvatili. Ja se nadam da koliko god ima tu primjedbi ovi ili oni, da li to prihvatili ili ne, da se praktički možda ne bi niko usudio sad takav program ne prihvatiti. To je program koji se jedanput dogodio, evo, reći ću, možda u 100 godina. Mi to nikad nismo imali, obnovu. Imali smo pojedinačne. Za vrijeme univerzijade je bilo nešto ovi sportski objekata, pa je bilo nešto ovi državni objekata, ne znam, veći i tako. Ali mi nismo imali stambenog fonda. Nama je stambeni fond toliko zapravo devastiran. To su stare zgrade, to je prosjek koliko? To je ovako, recimo ja sam išao nešto računati od 1918. godine na ovamo i kad dođemo 1918. to znači to su negdje 100 godina sada, da. Do negdje 75. to znači 40 godina, to je negdje 220.000 stanova koje bi trebalo obnoviti. To je jedan ogroman posao, već neki to nazivaju pomalo New Deal, New Deal zagrebački, gdje će se veliki broj ljudi sada, građevinski radnika, zaposliti. I mislim da je to nešto što Zagrebu donosi i kulturno, i ekonomski, i socijalno, i očuvanje stambenog fonda, one koji mi praktički do sad nismo čuvali. Tako da sad gledajući sve to skupa, mislim da je to jedan program koji je zaista, zaista za pohvalu. Moram... I ne očekujem da bi neko digao ruku moram protiv vas pitati, toga. Zašto odmah niste išli sa 80% za sve? Bilo je razmišljanja različitih. Znate, više ljudi više zna. Nije to, ovo danas se kaže da li je bio pritisak ovaj ili onaj. Meni bi sad kad bi ja trebao, ne znam, tu reći što je bolje, što je lošije, ovo je skuplje nešto. Ovo je skuplje, ovaj program je skuplje nešto. Da. Ali opet imamo kriterije. One kriterije koje vjerojatno Donji grad, on će pobrat više tih bodova nego ne znam što će pobrat nekakvi, ne znam, u Gajnicama, u Španskom i tako dalje. Moram vas pitati, gospođo Kažimir, dakle, kako se beru bodovi? O čemu ovisi ko će imati više bodova? Dakle, odnosno prednost. Dakle, ovako, boduje se građevinsko stanje uličnog pročelja, boduje se građevinsko stanje dvorišnog i ostalih pročelja, boduje se složenost izvođenja radova ukoliko se na zgradi izvodi toplinska izolacija, ukoliko je ona nova, znači nije bilo na zgradi, ukoliko je ona devastirana, odnosno neupotrebljiva, ili ukoliko je nedostatna suprotno propisima o energetskom... Ko boduje? Posebno tijelo koje je gradsko tijelo osnovalo. Znači, mi sad obrađujemo prijave i radimo prijedloga. Onda se osniva jedno posebno temeljem ove odluke koja bi trebala biti osnovana na gradskoj skupštini. Dakle, to drugo povjerenstvo bi trebalo u stvari bodovati provući to. Postoji li mogućnost žalbe ukoliko neko smatra da je oštećen prilikom bodovanja? Nema potrebe za žalbu iz razloga zato što dakle, mi ne možemo sebi dozvoliti, dakle, bez obzira što je kuća na prvom mjestu, drugom, trećem, petom, ne možemo dozvoliti da neko, zato što je na takvoj listi na kojoj je iskazivanje prioriteta, da čekamo do u nedogled ako ne može složiti tehničku dokumentaciju, ako ne može se dogovoriti sa suvlasnicima, ako ima problem sa kreditom i tako dalje. Dakle, ukoliko, dakle,
vi možete, bez obzira na kojem ste mjestu na listi, dostaviti tehničku dokumentaciju. Kada smo knap sa novcima, znači onda u stvari u obračun ulaze kuće koje su na višem mjestu na toj bodovnoj listi. Ali u biti, znači u tom dijelu mi ne očekujemo da bi moglo biti, kako bih rekla, nikakvog problema. Naravno, ako je neko utvrdio da nešto krivo postoji, dakle, nekakav krivi podatak, naravno da ćemo uvaliti i objaviti ispravak liste, naravno. Evo, u tom smislu nema uopće nikakvog problema. Ja bih samo rekao ovako. Gospodine Jović, dajte mi recite, hoće li ljudi koji su dakle bliže centru, da li te kuće dobivaju više bodova od one koje su na periferiji? Ima kuća koja će biti u jednakom rangu kao i centar. Dakle, načelno? Ovako. Načelno vam to ne mogu. Mislim, ja ne mogu procijeniti. Dakle, ali ima kuća koje, čije građevinsko stanje može konkurirati ugroženosti apsolutno u Novom Zagrebu. Dakle, u Novom Zagrebu bez problema imate kuće koje u građevinskom stanju potpuno konkuriraju i gdje, recimo, kompleksnost izvođenja radova je toliko složenija, bez obzira na restauratorske radove u centru, gdje one praktički su al pari. Ono gdje centar je više, recimo, više bodova vuče, vam je spomeničko svojstvo koje se isto valorizira i druga stvar koja vam se valorizira, a gdje je centar jako izložen, dakle kuća koja ima iznimno oštećeno ulično pročelje, pada ljudima po glavama. Da, da. To je recimo stvar koja u Novom Zagrebu je definitivno u manjem slučaju, jer su sve te kuće uvučene, dakle one nisu na regulacijskoj liniji raskrižja, dakle nisu na pješačkoj površini. Da, spitam još jednu stvar. Surađujete li vi sa ovim fondom za energetsku učinkovitost u toj priči oko fasade? Ne, zato što nemamo nikakve mogućnosti. A nije to malo blesavo? A, gledajte. Pa ako radite jednu fasadu, ne bi bilo pametnije da je usput u obnovi pročelja, da se istovremeno radi, govorim čisto logično o troškovima skela, o troškovima ovog onog, da se istovremeno napravi i to da bude toplinska izolacija. Dakle, svi koji idu u obnovu pročelja... Ja sad govorim kao običan zidar. Ali to vam je obuhvaćeno u odluci. Dakle, mi smo predvidjeli mogućnost za suvlasnici koji žele ugraditi toplinsku izolaciju. Znači, mi u pravilu obnavljamo kuće prema izvorniku. Ukoliko oni žele ući u rekonstrukciju pročelja, oni mogu, znači, predložiti izradu glavnog projekta kojim se predviđa ugradnja toplinske izolacije, sukladno, opet ponavljam, propisima iz racionalne uporabe energije koje su na snazi u Republici Hrvatskoj, s time da oni de facto mogu opremiti kuću jednako kao da su se, toplinskom izolacijom jednako kao da su se pripremili, kao da su se pripremili da idu konkurirati za fond. Ono što je definitivno, dakle, grad Zagreb nema nikakvu mogućnost na niti jedan, dakle, da mi povučemo sa sobom sve te ljude i kažemo idemo zajednički na fond. Takav model uopće niti ministarstvo ne, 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 ne bi prošao. Ministarstvo ne nudi. Ne, mislim, ali padite, zašto ne bi prošao ako je on logičan? Dakle, ako on ima nekakvu svrhu, jer što to znači? Sad ćemo mi s 80% troškova, govorim, dakle, grada Zagreba, obnoviti jednu fasadu, a onda će se za 5 godina ili 10 sjetiti stanari te zgrade, pa će onda tražiti sredstva od Fonda za energetsku učinkovitost to da je toplinski izoliraju. To se neće dogoditi. Neće. To vam se neće dogoditi. To vam se neće dogoditi. Dakle, svi oni koji misle, dakle, oni sada kreću u to. Oni sada na ovaj način kreću u to. Ono što, dakle, ti ljudi su se svi mogli javiti. Dakle, vi znate da je bio raspisan natječaj za obnovu, energetsku obnovu preko Fonda za zaštitu okoliša. I znate koliko se, mislim, to je 80 kuća je uspjelo sa područja grada Zagreba. 80 kuća je uspjelo na tom natječaju. Dakle, nije, dakle, prošlo ih. Oni još imaju cijelu proceduru koju moraju odraditi. To ćemo vidjeti koliko će ih konačno biti. Dakle, i de facto ne možemo nikako doći do toga. Znači, oni koji su htjeli mogu preko nas. Ono što je vrlo bitno za reći, da taj fond, prema onome što nama upravitelji kažu i što nam govore suvlasnici koji su nas kontaktirali, kad ide preko fonda, dokumentacija je vrlo, za njih vrlo, vrlo kompleksna i vrlo teška i oni imaju cijeli niz eliminacijskih uvjeta. Vi de facto na fond ne možete, dakle, prosječan građanin koji živi u nekakvoj više stambenoj zgradi, oni ukoliko su u razredu C, kojeg ima 55% građevnog fonda više stambenih zgrada vam je u C energetskom razredu, oni uopće ne mogu aplicirati na taj fond. Da, da. Druga stvar što fond traži, fond vam traži
obuhvat, dakle, tako vam je centar cijeli ISPA. Oni traže, znači, toplinsku izolaciju temelja, toplinsku izolaciju fasadnog platna i toplinsku izolaciju krova u cijelosti. Dakle, sve što je zamislio tako da se ništa ne napravi. Tako je. Odnosno, toliko su zakomplicirali, tako da, evo, to vam je moram to. Moram pitati gospodina Jelinića, čuli smo tu gospodina Mikulića. Dakle, sredstva koje imate na raspolaganju su 30 milijuna. Vi ste spomenuli 200.000 objekata. Istovremeno neka računica je da je zapravo 900.000 do milijun kuna po jednoj fasadi. Je li to točno ili nije točno? To je rekao gospodin Mikulić. Dakle, vi zapravo godišnje možete sa postojećim sredstvima obnoviti 30, je li tako? Pa ovako, to ću vam reći odmah. Mi zapravo, ta obnova objekata, ona već traje 15 godina. Uh-huh. I mi smo za 15 godina obnovili 123 objekta. Dakle, uh-huh, vrlo malo. Potrošili smo do sad svega 50 milijuna kuna ukupno. Uh-huh. I 16 milijuna od toga grad Zagreb. Međutim, taj ovaj program o kojem mi se razgovaramo i ovo sve što je gospođa rekla, radi se o tome da je to dugoročni program. Ne radi se to ni o godini, ni dvije, ni pet, nego vjerojatno i odavde do vječnosti. Do vječnosti. Objekti kako god nastaju, tako će jednoga dana, jedne godine nestajati. Mm-hmm. Dakle, drugo je pitanje gdje smo mi bili do sad da to nismo radili, to je možda pitanje koje bi trebalo postaviti svima nama, ali nažalost nismo. Osobito je to trebalo postaviti možda pitanje struci, građevinskim inženjerima, tehničarima, ne znam, fakultetu građevinskom. Čim se objekat sagradi, jednoga dana će ga trebati uređivati. Da. Međutim, to niko se nije sjetio do sada, dok se gradonačelnik nije sjetio ove odluke. Idemo u nju, idemo obnavljati, idemo tu više novaca dati za to, idemo tu biti agilniji. Evo. I ti uvjeti sad koji su se napravili ovdje, ovo što ste vi pitali, gospođo, 11 uvjeta je ovdje, 11 kriterija je zapravo. Kriterija, po kojim će se to bodovati. Ovo što napominjemo, da li bi moglo doći negdje do nečega, mislim, ako predstavnik stanara uoči nekakav nedostatak, bit će dogovor, nema tu žalbe nekakve, ne znam, nema ni potrebe za žalbu, vidit ćemo o čemu se radi, pa će se to na licu mjesta sankcionirati i riješiti. Tako da je, mislim, bitno je da to krene. Bitno je da se odlučimo na to. A što se tiče novaca, može biti rebalans plana, može biti za sljedeću godinu daleko više, jer nećemo mi, ja se bojim da mi ove godine dok krenemo, ne znam da li ćemo krenuti negdje prije polovice godine. Pa onda bi do godine ne bi bilo recimo 30, nego bi bilo 60. Gradonačelnik je rekao 4 do 6 godina. To znači da ćemo svake godine između 100 do 200 milijuna kuna imati. 100 do 200 milijuna. Mi imamo cijeli niz radnji koje se još moraju odraditi. Dakle, mi očekujemo, dakle, po potpisivanju ovog sporazuma kad ljudi dostavljaju tehničku dokumentaciju, mi znamo da određeni broj zgrada već ima tehničku dokumentaciju gotovo jer su krenuli u neke, dakle, ovaj program prije. Pogotovo ovo u centru koje su jednostavnije. Dakle, oni već imaju gotove troškovnike, nacrte i tako dalje. Ovi drugi koji nemaju tehničku dokumentaciju, oni sada čekaju da se odluka donese i oni idu u izradu, pogotovo ovi sa toplinskom izolacijom. Dakle, izrada te tehničke dokumentacije traje, neko vrijeme će njima treba da oni uopće to naprave, dok mi, oni nama to apliciraju, dakle, donesu dokumentaciju, donesu i kažu mi smo na tom i tom mjestu. Znači, mi nakon toga pokrećemo postupak, pripremimo dokumentaciju, pokrećemo postupak javne nabave. Znači, to vam je 3 plus nama recimo 2 mjeseca. I dakle, mi smo već u prikraju, nećemo potrošiti novce. Emisije, moram vas pitati jedno pitanje, možda vas se čini banalno. Ako se stanari jedne zgrade zapravo smatraju, dogovore da je fasada koja je sada grozna, da im se ne sviđa, mora li se baš obnavljati u izvornom obliku ili se može obnoviti drugačije, mislim, na boju, na ne znam što? Pa on bi morao, dakle, oni bi se uvijek morali držati izvornika. To je ono što smo na prvoj emisiji govorili. Dakle, oni bi se morali prvo, ako je u zaštićenoj zoni, o tome ako nije. Gradski zavod vam je, ako vam je zaštićena zona. Oni su vam zadnji arbitar. A ako nije, onda se može dogovoriti. A mora projektant reći. Dakle, projektant mora reći da li se može i u kojem dijelu se to može izmijeniti. I koliko. Evo, samo da ponovimo. Dakle, u narednih 5-6 godina planira se nekakvih skoro 500 milijuna, 500-600 milijuna. Po sadašnjim cijenama to je otprilike 600 pročelja, ali tako možda više, možda manje, ali otprilike to je to. Mi smo na samom kraju današnje emisije. I desetak radnika za svaku fasadu. Desetak radnika. I onda se zna koliko će to biti u gradu Zagreb. Mm-hmm. Mislim, to je možda najbitnije oko čega malo razgovaramo. Ova recesija graditeljstva koja je već u
5-6 godina posljednja. Da. Mislim dakle, da će ovo biti poticaj veliki, veliki i da je to zaista da. Imate točnu procenu, imate da. Onu procenu. Nadajmo se, pratit ćemo, pretpostavljam da ćete da. Još koji put gostovati tu. Je. Nadajmo se da će ovo proći na Skupštini. Hvala vam lijepo što ste bili gosti za Jedan televizije. Proći će. A mi, poštovani gledatelji, vidimo se ponovo sutra u 14.30.